sigurno ste svi već čuli priču o Darku Kralju, hrvatskom branitelju, paraolimpijcu i svjetskom paraolimpijskom rekorderu u bacanju kugle u dalj. Našem istinskom heroju i kralju nad svim kraljevima poklonit ćemo se još jednom. U Londonu srebrna medalja za njega, ali kako sam kaže, zlatnog sjaja. Jer Darko je svoj san ispunio 4 godine ranije, kada je u Pekingu u 6 svojih hitaca bacio 5 svjetskih rekorda. I to jedan za drugim. No kako se osjeća po povratku iz Londona? Ne može to uvijek biti prvi, ali ja sam pokušao sve od sebe, dao sam sve od sebe i toliko sam sretan i presretan da sam uspio s ovoj srebrnu medalju da je to meni poput zlata. Godinama je Darko punio svoje vitrine medaljama, a ljudi iz Grubišnog polja slavili su i sve, od prve do zadnje. A ovoga puta, iako je bio povrijeđen, vjerovao je da može daleko, zajedno sa svojim i Sandrinim trenerom, Ivanom Ivančićem. Poslije Pekinga napraviti ovako opet veliko savršenstvo, to je stvarno uspjeh i to je jedan veliki iskorak prema paraolimpijskom budućnosti. Možda je mogao biti prvi, ali to vam sada ne bih htjela diskutirati. On je čovjek koji ima puno godina, ima već olimpijsku medalju zlatnu i sad ima srebrnu, tako da on se prosi sa svojom karijerom. Ja naime neću, ja sam Ivančić samo za sebe, Tređa više neće ići na paraolimpijske igre u London, neće biti samo samo, to sam mu ja rekla. Da se dobro radi u paraolimpijskom odboru i da je bila velika konkurencija među našim paraolimpijcima, potvrđuju i Darkove riječi. Pa svi naši sportaši, mi nažalost ne možemo imati ovoga motu koliko sportaša ima A normu i B normu da može ići. Mi u paraolimpijskom dobijemo 9 sportaša u atletici plus 5 ženske, znači sa ukupno smo dobili kvotu 5 sportova, 25 sportaša i onda su... Sada smo se borili međusobno koji ima najbolje rezultate, najbolje koeficijente i tu smo gdje jesmo i onda moraju rezultati biti u kontrolu. Kako i sam kaže, ovo je bilo njegovo posljednje veliko natjecanje. Tijelo je jedva izdržalo napor i bol. Jer ne zaboravimo, još je 120 gelera u njegovoj nozi. Koji sada čeka operacija, a mi ćemo mu poželjeti svu sreću ovog svijeta i dobar oporavak. Pa možda još koji puta iz gušta baci svjetski rekord. Da, to je moje zadnje veliko natjecanje, sam slijedi jedan dugi oporavak, operacija koljena i onda ću vidjeti toga, možda malo za klub, za gušta, ali to je to.